priliku za prakse o kojima tako mnogo pričamo danas će biti upravo na našoj radionici kako oprostiti sebi i drugima. Da radionica nije samo kad mi čujemo kako oprostiti, mi čujemo riječ oprostiti i mislimo da to znači oprosti, reći sebi ili drugima. Međutim, to je puno više. To znači otpustiti ono za što prijanjamo, a prijanjamo za naše rane. I tek kad otpustimo te rane, mi možemo doslovce biti neranjivi. Što god netko usmjeri naspram nas, nas to neće ozlijediti, već ćemo mi svaku tu strelicu pretvoriti u najljepši cvijet koji nam nudi predivan miris i obogaćuje tim mirisom svoj život. Stoga svakako preporučujemo radionicu, mislimo da je ona nužna u ovo doba puno osude, sitnih osuda i sitnih zamjeranja, jer ako je sitno, to se ne računa, jel da? E pa puno sitnih zrnaca čini pustinju. I to je ono u što ovaj svijet ide. Ide prema pustinji beznađa, ako ne shvatimo da naše malo zrnce je bitno.